Radiestezija je prekrasna jedna stvar. Kako, recite nam, na primjer, šta se vidi? Evo, neke situacije se setite, na primjer. Da. A znači, zanimljivo je bila je jedna misica iz Bugarske, došla je i sjedi u redu i čeka na terapiju. Ja je dignem jedno po jedno, i radim, pitam, vidim mlada, lijepa žena, perfektno mlada, lijepa, što je vama? Kaže ona, ne znam. Pa pitam, što si došla do mene? Veli, gledala sam te na televiziji kad si rekao da su sve bolesti energetski poremećaj i da se mogu kao take izliječiti. A veli, mlada je, jako mlada, njoj je rekao doktor da će živjeti još 3 mjeseca i da će umrijeti, a točnu dijagnozu je ne znaju. I ona je onda rekla, ja ne znam šta mi je. Mama joj je doktorica, bila je svugdje se liječila po Bugarskoj, na kraju bila još 3 mjeseca kod nekog američkog doktora u Beču, gdje je htio ubijati kemoterapijom. I ona to odbila sve, jer ima jako razvijenu intuiciju i rekla, to nije za mene, kad mi ne znaš dijagnozu, ne možeš me ni liječiti kemoterapijom, neću. Pita on nju, pa jesi ti liječnik? Kaj ne, ja sam doktorsko dijete. Nećeš. I pustio je doma i onda sam ja nju uzeo antene i pregledao i našao sam još 6 problema, ona je bila u šoku. Kaže, od tih 6 problema samo ona zna za neke, ni mama kao liječnik ne zna za to i kaže, tad sam prvi put, do tad sam mislila da ste vi šarlatani, mašete rukama nešto, tad sam shvatila da znate.